Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u još jedno naše javljanje. Nalazimo se ovdje iznad rijeke na riječkom skijalištu Platak. To je najveće skijalište u Hrvatskoj, kao što već većina vas koji volite skijanje zna. A mi sada trenutno ćemo razgovarati sa našim gostom koji organizira jako puno stvari ovdje zajedno sa svojim kolegama da stvari funkcioniraju odlično. Kao što vidite, iz nas ima jako puno ljudi. Platak je prekrasno izgleda, ruši se svi mogući rekordi, pa ćemo evo i tebi čuti malo više stvari. Je lijepo danas biti na Platku i ove dane? Je, samo naravno velike su gužve, s obzirom da smo jedino skijalište u Hrvatskoj koje radi. Imamo goste sa svih strana Hrvatske, od krajnjeg juga pa do krajnjeg istoka, također Istra, Zagreb i Varaždin. Tako, otvorene su nam staze Radeševo 1, turistička, baby lift i traka Radeševo. Tako da, u planu otvarati još ostale staze koje imamo u ponudi. Vidimo, nema nikakvog problema sa snijegom. Evo, to je znači svega je puno. Ima negdje malo i umjetnog snijega ili ovo sve prirodne? Imamo i umjetnog, u planu nam je sad ovaj tjedan raditi još umjetnog snijega kako bi iskoristili niske temperature i uvjete koji su nam povoljni za stvaranje snijega, kako bi napravili dovoljnu podlogu za čim više produžiti sezonu. Odlično, vidjeli smo da cesta do Platke je dobra, očišćena je jako dobro, mjesta za parkiranje ima jako puno, to su sve dobre stvari. Ono što kažu ljudi da je malo problem, naravno da je dvosedežnica, trebalo bi šesterosedežnica, pa šta ti kažeš, je to jako skupo za napraviti ili nije? Pa s obzirom da smo tada sad izvanredna situacija, kamo ne smijem ići na vanjsko skijalište, dolazi mnogo ljudi tu, jednostavno ova žičara je podkapacitirana za toliku količinu ljudi, ali za redovno poslovanje, kao i zadnjih 30 godina, normalno funkcionira, normalno. Čim veća žičara, to bolje, ali nadamo se novoj, sa više sedežnica, više većeg kapaciteta da možemo... E, ali kako je sve krenulo ovako dobro, mislim, sa tim cestom i parkiranjima, i to će uskoro biti dobro? Pa, u planu je, tako da, kao i za sniženje što smo dobili, tako planiramo dobiti žičar. Odlično, koliko vas ima ovdje ljudi koji brinete za cijelu sigurnost ovih ljudi? Preko desetak. Znači desetak ljudi, vidimo da imate i jetove na snijegu, znači možete letiti ako se nekom nešto dogodi odmah? Sad tu imamo Gorsku službu spašavanja, oni su znači kooperanti, neka vrsta kooperanata, što se brine za to, mi smo za tehnički dijelo skijalište. Odlično, i je bilo nekakvih uganuća ili padova nekakvih ozbiljnih ovih 7 dana? Pa uvijek bude par ozljeda, ali na sreću se to sanira na brzo. Čuli smo da su ovih dana srušeni svi rekordi zadnjih 30 godina na Platku, pa možemo nešto reći malo o tome? Pa evo ga, zadnjih par dana su se dosta rekordi rušili, tako da velike količine skijaša su bile čak do skoro 1000 na dan. Također zbog tih velikih količina su nas ograničili na prodaju samo 500 karata dnevno, kako bi se smanjila količina ljudi na skijalištu i smanjile mogućnost zaraze. Znači, ograničenje 500 karata za žičaru i 100 karata za pokretnu traku. Odlično. Vidjeli smo da obitelji mogu ići zajedno, mogu na dosta dežnici sjediti zajedno, a oni koji nisu obitelji, oni idu jedan po jednom. Da, tako da, nažalost, kako bi smanjili mogućnost zaraze i kontakta sa nepoznatim ljudima smo morali smanjiti na jednu po jednu, odnosno ako su familije isto kućanstvo, onda stavimo dvoje na dvosedežnicu. Odlično. Evo, za sve one koji su došli ovdje sa jako puno pića i hrane i ostalih stvari, možda to i nije tako loše, međutim, ipak ima jedan mali kafić koji može onako za to go, za vani, ili ne, nema toga? Nažalost, ugostiteljski objekti još ne smiju raditi, trenutno se samo za van radi, ali to sve ovisimo kakve uvjeti mogu oni od stožera. A neka kavica se može dobiti ono za van i to? Pa, da. Dobro, odlično, ajde, to je jedan dobar dio priče. Nešto malo smo bili govorili prije toga i o cijenama, znači za koji 20 eura se u biti može skijati onih po cijele dane, znači ovdje na Platku, znači ima i cijeli paket, još i obiteljski paket, i vikend paket i ostale stvari, ali o tome si rekao da najbolje pogledamo to na web stranici? Da, zato jer imamo više vrsta karata i zbog trenutnih epidemioloških mjera imamo samo dnevne karte u ponudi, tako da imate info broj za sve moguće informacije. Odlično. Je bilo nekakvih gostiju stvarno iz nekih dalekih destinacija, ajmo reći, ne znam, Kina ili čak i Austrija, evo tu, ili su samo naši? Pa, obzirom su granice zatvorene, trenutno su samo naši, ali to su nam Splita, Pule, Osijeka, Varaždina, da smo najudaljeniji krajevi. Znači, ljudi zapale iz Splita da ovdje samo da bi skijeli? Da. Odlično, evo, to je isto dobra poruka svim dalmatincima, znači neka dođu ovdje u posjet Rijeci i našoj županiji, Primorsko-goranskoj županiji, znači na skijanju. I bi ti mogao reći da onda ovo za sada znači najbolje skijalište u Hrvatskoj? Pa, trenutno da. Tako da, uvijek se natječemo da budemo bolji.
Odlično, super. Evo, hvala ti lijepa i evo, ovo je najbolji poziv svima da dođete na Platak. Ako ništa drugo, čovjek se može lijepo odmoriti i sa djecom provesti jedan ugodan dan. Baš to. I na večer šetati uz more. Tako je.